Bio je miran dan na proljetnoj farmi. Fi i Met su punili Tomovu prikolicu kutijama za jabuke. Dobro, to smo završili i sad više nemamo drugog posla za danas. Išao bi doma gledati TV, ali je pokvaren. Mogli bismo za promjenu napraviti svoju zabavu. Na što točno misliš? Umjesto TV-a možemo oboje biti u predstavi. Kakvoj predstavi? Imam super ideju, ali ti još neću otkriti. O, Prudi. Baš je čudo što se ona sada nijotkuda pojavila. To je super ideja. Ja ću izvesti mađioničarsku predstavu. Prudi nije oduševljena. Svrbe ju leđa i to nikako ne prolazi. Fi priprema predstavu. Psst, to je tajna. Hajde, Rif, počnimo. Makni se. Met je počeo vježbati mađioničarski trik. Nemam baš ništa u svom rukavu. Dobro, možda ipak imam. Rev je rekao Tomu da i on može izvesti neki mađioničarski trik. On je izveo da sve životinje nestanu. Rev misli kako je to baš zabavno. Ali Tom je znao da će on biti jedini koji će znati pronaći sve nestale životinje. Prudi je i dalje pokušavala počešati leđa. Tom je svagdje tražio patke. A sa jednim zamahom mog čarobnog štapića, nevjerojatno. O, pa trebali su nestati. Tom je pokušao isti trik sa teglicom cvijeća i uspio je. Fi je bila zaposlena. Makni se, već sam ti rekla da je to tajna. A za damu, prekrasan buketić cvijeća. Ono miriše... kao da je bilo pod mojom jaknom predugo. Zatim je Tom pronašao patke. Prudi je konačno pronašla savršeno mjesto za češanje leđa. To je bila najviša grana na najvišem stablu na cijeloj farmi. Tom je pronašao sve nestale životinje, osim Snikera. Vini nije znao gdje je Sniker. Ali je Tom znao kako ga pronaći. A sa ovom čarobnom žlicom sad ću podići čajnik visoko u zrak. O! Trebao sam ga najprije isprazniti. Jadni Sniker je zaglavio u blatu.
napokon Prudi je uspjela počešati leđa. I sad joj je jedini problem kako će se spustiti na zemlju. Ali nitko nije čuo da Prudi zove upomoć. Jer napokon je došlo vrijeme da otkrijemo kako je to Fi tajnu čuvala. Onda kakva je to tajna? Pogledaj ovo. Misliš na ovce? Pogledaj što sam ih naučila. Wow! Pogledaj sad ovo. Oj, hoću, jer ti još nisi vidjela pravi trik. Tome, možeš li nas sve zajedno odvesti natrag na farmu? Treba mi velika publika za veličanstvenu i neponovljivu mađioničarsku predstavu. Tom je shvatio da netko nedostaje. Jer gdje je Prudi? Tom je svagdje tražio Prudi. Sada, ispod koje se posude nalazi moj mobitel. To nije ova? Ili je ova tu? Onda mora biti... Ojoj. Ovo tražiš? Moj sljedeći trik je nestajanje patke. Sad ju vidite, sad je ne vidite. A? Sada vidimo 2 patke. Probat ću trik s kartama. Ono što su plešuće ovce izvele dalo je Tomu dobru ideju. U redu, jako smiješno. Tko je uzeo moje karte? Pogledajte što ste napravile od njih. Isto kao i Prudi s tepisima. Ej, čekaj malo. A gdje je Prudi? Nemam pojma. Baš sam se sjetila. Uopće ju nisam vidjela cijelo popodne. Nadam se da nisi izveo neki trik da nestane. Ne. Nadam se da je dobro. Mislim da bi trebali poći u potragu za njom. Ona je stvarno nestala. Sada bi nam dobro došao neki mađioničarski trik. Jako dobro, Tome. To je bio najbolji mađioničarski trik koji sam ikad vidjela. Tom je bio najbolji od svih. Ali znaš što? Rev ima isto odličan trik. On može napraviti trik da sve životinje na farmi nestanu. Pokaže, Rev. A, ne to. Tom je ipak pobjednik. Hej, znaš li koja je loša stvar u Tomovom triku? Koja? Moramo ponovo napuniti sanduke u njegovoj prikolici. Nećemo biti gotovi sigurno do ponoći. Vidi što smo napravili, Rif. Ovce imaju disko večer. Može li ih netko zaustaviti? Molim vas.